Pripremio sam lagano, znači ovdje gore što vidimo kalup, znači za izradu mrežaste držača bombona za jelke. Pa ću to sad lagano radim, ovaj sam ovdje dio uradio. Ovaj ovdje dio sam uradio, sad ovaj sam postavio da radi i kasnije ću u kvačalicu probati kako će biti izdržljiva da bude sve to da ujedinim. Oto poto. Prvi model, držač, potiskivač bolje rečeno. Jelka, znači, od 5G plastike žute. I evo ga mrežasta jelka. Mogu svaku, namijenjena je za bombone recimo, a mogu staviti i sitnije igračke. Kao zanimljiv, recimo ukras za jelku.